Nogometaši Cibalije su u okviru 14. kola druge Hrvatske nogometne lige gostovali u Dugopolju gdje ih je istoimeni domaćin porazio s minimalnih 1-0. To je tek drugi ovosezonski poraz nebesko-plavih. Prvi su, podsjetimo, pretrpjeli još u prvom kolu na domaćem terenu protiv Šibenika. Inače, vodeći Šibenčani danas su tek remizirali kod kuće protiv Gorice, odigravši 0-0, i nakon ovakvog raspleta imaju 6 bodova više od drugoplasirane Cibalije, koja u sljedećem kolu gostuje kod Dinama 2. No u međuvremenu, točnije u srijedu, u okviru osmine finala Kupa Hrvatske, gostuje i u Zaprešiću kod Intera. Danas je odigrana i većina utakmica treće HNL Osijek Varaždin. Momčad Vukovara 1991 kao domaćin je remizirala protiv BSK iz Bijelog Brda. Završilo je 1-1, a strijelac za Vukovarce bio je Saša Šest. Nogometaši Antinske mladosti su trebali igrati u Koprivnici, kamo nisu otputovali zbog organizacijskih problema unutar kluba. Utakmica će posve sigurno biti registrirana rezultatom 3-0 za Koprivnicu, a Antinčanima slijedi kazna negativnih bodova, bit će im oduzeto najmanje 1, a najviše 6. No ukoliko Antinčani ne odigraju još jednu utakmicu u aktualnoj natjecateljskoj sezoni, bit će izbačeni iz daljnjeg natjecanja, a sljedeće sezone sudjelovat će u najnižem rangu natjecanja, trećoj županijskoj ligi.